nestrpljivo nas očekuje naša Ivana u Rijeci. Ivana, dobro ti jutro. Dobro jutro. Ivana koja se malo evo sakrila ovako između zgrade i kuće, jer ovdje fino bura puše ovoga jutra i kod nas je noćas bilo nevrijeme, ali kako kažu u dežurnim službama, na sreću većih intervencija nije bilo i kiša, munje i sve ono što je nevrijeme nosilo sa sobom nije stvorilo nikakve probleme u gradu na Riječini. Grad se polako budi i ovoga ponedjeljka, lagano počinju i prometne gužve, što i ne čudi, ipak većina se ljudi vratila sa godišnjih odmora, treba početi posao. Eto, zbog njih nekoliko informacija vezanih uz riječki promet od danas. Naime, grad uvodi City Card. Za početak, taj City Card će se koristiti za sve one koji se voze gradskim prijevozom. Prednost pri da se ne bi gužve stvarale, prednost imaju osnovnoškolci, srednjoškolci i studenti. Kasnije će se City Card izdavati i za ostale skupine građana. Za početak, kao što sam rekla, samo za gradski prijevoz, a kasnije će se tome projektu priključiti i druge komunalne gradske službe, općenito gradske službe. Primjerice, City Card ćemo moći koristiti kao člansku iskaznicu, recimo, za gradsku knjižnicu. Asfaltiranje Strossmayerove i Poličkamove ulice trebalo bi biti gotovo do kraja sljedećeg tjedna. Liburnijska, koja se trenutno asfaltira i gdje jesu tijekom dana gužve, skoro također pa je završena. Nakon toga kreću radovi na Istarskoj ulici i dalje prema Preluku. Riječ je se zajedno o projektu Hrvatskih cesta vrijednom 9 milijuna kuna. Eto, toliko za početak ovoga jutra. Za sat vremena se vidimo ponovno i mi, poput naših kolega u Splitu, idemo u studentsko naselje.